ti slobodno plači. Osvijetli staze koje te vode i vole, kao dijete svoje. A kod kamenja na putu dodatne napore daj, shvati početak iskušenja i idi do kraja i straj. Kad god ti se plače, ti slobodno plači, ali košulju svoju razgrni, da mogu u plućima i osmjesi stati. I sve tvoje suze raspoređene po grudima, jer i suze su ti. Pa ih pusti da slobodno teku, neka ih svjetlost okupa i pretvori u drago kamenje, a mjesečina za njiše kao što vjetar njiše grane drveće ili kao što majka ljulja kolijevku. I neka se rijeka tvojih suza pretvori u kapljice, da kao rosa panu na latice svjetnih dojki, koje su žedne, možda umorne, ne plači u sebi, nego pusti suze, da ih zvijezde plavetno oboje, a sunce ljubičasti tom da, pa ih vinom pospi neka se opiju i pretvore u dragulj vrijedan sjećanje.